Poštovani gledatelji, dobrodošli. Počinju vijesti. Sva djeca zaslužuju najbolje, a ona bez odgovarajuće roditeljske skrbi još i više. Stoga su u Centru za pružanje usluga u zajednici Klasje tako nazvali svoj projekt. Cilj projekta Zaslužujemo najbolje je stvoriti infrastrukturne uvjete od gradnje do opremanja novih prostorija za izvan institucionalne usluge. Radi se o 7 objekata raznih namjena od organiziranog stanovanja preko uređenja stana za život korisnika starijih od 18 i djece bez pratnje do pružanja usluga ranih intervencija. Uz 50-ak djece i mladih koji su kod njih na skrbi u klasi održavaju i brojne programe poludnevnih boravaka. Centar za nestalu i zlostavljenu djecu počeo je izgradnju zgrade u koju bi kroz godinu dana trebali preseliti. Preko europskih fondova osigurali su sav novac potreban za gradnju, to jest 11 milijuna kuna. Tim novcem gradit će najmoderniji centar za djecu, mlade i obitelj u Hrvatskoj, u kojem će na puno kvalitetniji način moći obavljati svoju djelatnost. Planova imaju još, naime s Osječko-baranjskom županijom dogovorena je gradnja poliklinike sa smještajnim kapacitetima, čime će se zaokružiti skrb u području zaštite djece. Inače, projektiranje zgrade trebalo bi početi uskoro, a u centru se nadaju da bi gradnja mogla početi već na godinu. U zadnja 24 sata u Hrvatskoj je zabilježeno 253 nova slučaja zaraze koronavirusom od 2944 testirana uzorka. Broj aktivnih slučajeva je 8251, na bolničkom liječenju je 2033 pacijenata, od kojih 229 na respiratoru. Nažalost, preminule su 34 osobe. U samoizolaciji je pak 24.000 osoba. Prema do sad objavljenim podacima, na području Osječko-baranjske županije 26 je novo zaraženih od 150 testiranih uzoraka, u Požeško-slavonskoj 14, Virovitičko-podravskoj 7, Vukovarsko-srijemskoj 5. Dvije osobe su preminule. Grad Vukovar u suradnji s Hrvatskim zavodom za zapošljavanje putem mjera javni radovi zaposljuje 50 osoba kroz program uređenje, revitalizacija i privođenje namjeni javnih površina na području grada Vukovara. Zaposleni će raditi na uređenju okoliša. Vrijednost programa javni radovi je nešto više od 1.345.000 kuna. Program će trajati 6 mjeseci od svibnja do studenog, a plaće za 34 osobe će biti 100% financirane od HZZ-a, dok će za njih 16 50% sredstava za plaće će osigurati HZZ, a drugu polovicu grad Vukovar. Sport, s obzirom da su još u petak nogometaši Osijeka u susretu 33. kola pretrpjeli minimalan 0-1 poraz od Gorice u potpuno neregularnim uvjetima kišom poplavljenog terena u Velikoj Gorici, nogometaši zagrebačkog Dinama s jučerašnjom su visokom 5-1 pobjedom u Rijeci i teorijski potvrdili naslov prvaka Hrvatske, jer samo 3 kola prije kraja prvenstva Dinamo je osvojio nedostižnih 78 bodova, drugoplasirani Osijek 68. Na trećem su mjestu Goričani s 59, pa je nogometašima osječkog prvoligaša potreban još samo jedan bod da teorijski potvrde osvajanje povijesnog drugog mjesta. Podsjetimo, u svojoj povijesti bijelo-plavi još nikad nisu bili viceprvaci Hrvatske, što bi mogli uspjeti pod vodstvom trenera Nenada Bjelice. Osječani sutra, 11. svibnja, u okviru 34. kola prve HNL dočekuju Šibenik pred praznim tribinama gradskog vrta. I još o vremenu, ono će sutra na istoku biti pretežno sunčano. U ostalim krajevima djelomice sunčano, promjenjiva na oblaka i mjestimice moguće kiše i grmljavine moguće su pod podnevnim satima. U noći na srijedu jače na oblačenje zahvatit će veći dio zemlje. Vjetar sutra slab do umjeren jugozapadni i južni, jutarnja temperatura u Slavoniji oko 10 dnevna i do 30 Celzijevih stupnjeva. Toliko u vijestima, opširnije o svemu u Dnevniku 18. Poštovanje.